vremena biti bolesna, umorna ili jednostavno ljudsko biće. Ja nemam imanje vremena. Moram doći ranije, ostati kasnije. Pospremiti, pripremiti, oribati, očistiti, započeti, završiti, pomesti, otključati, zaključati. Danas se radi dulje jer se završava projekt. Danas se radi dulje jer imamo veliku narudžbu. Danas je nedjelja, danas je praznik, danas ima puno gostiju, takav je posao, pa znala si to. Izbor, imaš li ga? To je ženski posao, to je odličan posao za jednu ženu. To nije posao za radnog vremena, moram biti nasmijana, uslužna, moram biti raspoložena, ali prije svega raspoloživa. Smijem se tom plafonu, tim statistikama. Riječi. Samo riječi. Seta godina, to se lijepo nakupi, pa tako. U tom radnom stažu žene odrade dodatnih 10, a muškarci 5 godina. Upravo zato bi standardna dob za umirovljenje žena trebalo umanjiti za 5 godina. Thank you.